U Ivanić-Gradu predstavljeni su komunalni projekti vrijedni gotovo 500 milijuna kuna sufinancirani europskim novcem. Među njima je regionalni vodoopskrbni sustav za područje istoka Zagrebačke županije, o čijoj se gradnji govori već desetljećima. Na istoku Zagrebačke županije tek je 60% stanovništva priključeno na vodovod. Kad se izgradi regionalni sustav, na mrežu će biti priključeno 90%. Za sada ovo čitavo istočno područje Zagrebačke županije ili barem njegov veći dio kupuje vodu od grada Zagreba. Ovim projektom gradimo svoje vodocrpilište na Kosnici, 450 litara u sekundi, koji zadovoljava naše potrebe danas i u dosta dalekoj budućnosti. O gradnji regionalnog vodovoda govori se već desetljećima, no teško da bi do njegove realizacije i došlo da nije novca iz europskih fondova. Ovom prigodom ministar Tomislav Ćorić osvrnuo se i na najave pojedinih komunalnih društava da će odustati od projekata sufinanciranih europskim novcem, jer im sada prijeti plaćanje milijunskih penala. Neki komunalci smatraju da je Ministarstvo zaštite okoliša napravilo grešku. Ne bih rekao da je ministarstvo pogriješilo, dakle nije tu riječ o ministarstvu, tu je riječ prije svega o korisnicima, odnosno o razini PT2, o njihovoj koordinaciji u razdoblju koje je bilo prije 3, 4, 5, 6 godina. Jel? Kako bi projekti bili u potpunosti realizirani, ta sredstva će se morati iznaći. Jel? Model iznalaženja tih sredstava je ono na čemu trebamo svi zajedno raditi. Uz to i rijeka Lonja bit će revitalizirana. Rijeka Lonja je nekim zahvatima hrvatskih voda u prošlosti, skoro da i ne postoji u našem gradu. Znači, mi smo sada pred iznalaženjem rješenja i kroz ove projekte ćemo dovesti nove količine vode u našu rijeku, te ćemo urediti sam tok naše rijeke. I dok je revitalizacija Lonje već u visokom stupnju realizacije, očekuje se da bi radovi na izgradnji regionalnog vodovoda mogli početi za 2 mjeseca.